Obnovljena župna crkva Gospe Karmelske u Pirovcu blagoslovljena je u prošlu subotu. Svečano misno slavlje preko kojeg je i blagoslovljen oltar predvodio je uskon celebraciju 15 svećenika šibenski biskup Tomislav Rogić. U homiliji je zahvalio svima koji su doprinijeli obnovi crkve u Pirovcu. Naglasio je kako je za vjernike crkva mjesto susreta s Bogom. To je mjesto koje vjernika podsjeća da se Bog utjelovio u Sinu Isusu Kristu, da je htio biti blizu čovjeku. Svaka nas crkva podsjeća da nismo sami, da je Bog s nama. Zato su ljudi podizali crkve, kapelice, velebne katedrale, ali i one male križeve na raskršćima, uvijek Bogu na čast, jer su htjeli vidljivi znak Božje nazočnosti u svojoj sredini. Jednostavno, da se ne zaboravi, da svakodnevne brige, poslovi, napori i razna opterećenja, sve ono što život sa sobom nosi, ne udalje čovjeka od Boga. Isto tako, i radosni, i veseli, i slavljenički trenuci života nisu mogli proći, a da se Bogu ne poste, Bogu ne prikažu, Bogu ne zahvali. Crkva, kuća Božja, ujedno su i vrata nebeska. U crkvi se učimo biti Bogu blizu, a u Božjoj blizini nestaje s nas prašina i blato grijeha. Bog nas oproštenjem čisti i čini dostojnim stajanja pred njim. On krijepi naše snage, oporavlja nas za životne borbe, usavršava našu ljubav i dobrotu, daruje nam mir srca, čini nas uvijek više svojom djecom. Zato, braćo i sestre, neka današnji blagoslov obnovljene crkve Gospe Karmelske bude za ovu vjerničku zajednicu novi poticaj, da živi i svjedoči svoju vjeru, da se okuplja na nedjeljnu Eukaristiju, slavlje sakramenata i druge pobožnosti, da navješta svoju vjeru onima koji Boga još ne poznaju, kako bi svi porasli u vjeri i trajno osjećali da je Bog koji nas beskrajno voli, koji nas je u svome Sinu uzljubio i za nas ga žrtvovao, da je uvijek tu, da je prisutan On sa svojom milosti u vijeke vijekova. Misno slavlje završilo je prigodnim obraćanjem i zahvalom župnika Pirovca, don Hrvoja Kolaka. U toj obnovi crkve moramo posebno istaknuti one koji su najviše zasluženi. To je biskupija šibenska, općina Pirovačka, naravno i sama župa na čelu sa svojim pretpostavljenima i svima drugima koji su dolazili, pomagali, pitali, raspitivali se i podupirali nas da dođemo do današnjeg dana do kojega smo došli i sasvim primjereno i pristojno smo uredili našu crkvu za liturgijska slavlja. Ova crkva je bila u jako lošem stanju. Ne da bila u lošem stanju, nego je bila u groznom stanju, ja bih tako nazvao, i hvala Bogu da smo tu bili izgleda rekorderi po neuređenosti crkve, a sad će biti jednim lijepim primjerom jedne lijepe, ugodne crkve gdje će ljudi i vjernici rado dolaziti i boraviti. Kako ste vi kao župnik se ovo skupa proživjeli, istaknuli ste kako niste imali do sad nikakvog iskustva s gradnjom? Pa preživio sam, veliki je stres, ali brzo sam uhvatio ritam, nisam se htio predavati, uporno telefonirao, zvao, razgovarao i preživio. I župljani su pokazali jedno zajedništvo dok se ova crkva radila. Pa itekako, to je zanimljiva stvar. Ništa tako ljude ne može motivirati kao određene stvari, određena ugroza, renoviranje, obnova. To su zanimljive stvari. Mi često puta govorimo samo duhovno, duhovno, a znate, uz materijalne obnove događaju se mnoge duhovne stvari, jer ljudi pokažu svoju dušu i svoj duh.